Je je Amsterdamska koalicija pred raskolom? Naime, prvi čovjek HSU-a najavio je sastanak s Bernardićem i ustvrdio kako se SDP stožerna stranka koja uvijek ima 15% posto birača. Zanimljivo, prije europskih izbora s Bernardićevim SDP-om nije nitko htio danas, a danas posve druga situacija. U putskom studiju pozdravljam e, gospodina Silvanu e, Hrelju. Gospodine Hrelja, m, pozdrav iz Zagreba. Pozdrav iz Pule. Izlazite li iz Amsterdamske koalicije? Pa gledajte, prvo treba korektno reći da Amsterdamsku koaliciju su činili na početku IDS glas i pametno. Umjesto pametnog koji je iskočio, ušao je HSS a Hrvatska stranka umirovljenika, Hrvatske laboristi, demokrati i PGS su pridruženi članovi Amsterdamske koalicije. Dakle, mi nismo kostur Amsterdamske koalicije i sa nama i bez nas Amsterdamska koalicija može postojati. Dakle, ne radi se o nikakvom raskolu ni raspadu, niti smo se mi ovaj, zavjetovali ili uklesali u kamen vjernost, vjernost do groba. A što se tiče e, ovo što ste napomenuli SDP-a i prije ovih izbora, SDP je javno rekao da ide samostalno na izbore i ide testirati svoju snagu i tu ni, ne, nije bilo mjesta o nikakvoj suradnji za europarlamentarne izbore sa SDP-om. Do duže tražili su eventualno našu podršku bez učešća na listi. Dakle, ipak situacija se sada popravila za SDP poslije ovih europskih izbora. Je li to između ostalog i razlog zašto sjedate za stol sa gospodinom Bernardićem i možda nekakva projekcija nove koalicije? Pa daleko smo mi još od sjedanja za stol. Najprije ćemo popiti kavu i malo, malo porazgovarati. Mi u stvari jesmo u koaliciji od prošlih parlamentarnih izbora, nikad to nismo ni, ni raskinuli. Doduše pojačali smo to, tu našu suradnju potpisom e, e, sporazuma za dobro društvo, koji ajde nije, nije dobio dovoljan publicitet i dovoljnu, dovoljnu važnost ali potpisan je i držimo se, držimo se tog sporazuma tako, tako da nema ničeg iznenađenja nastavku komunikacije. Komunikacija je bila i cijelo vrijeme i prije i poslije ovih europarlamentarnih izbora, tako da tu nema previše iznenađenja. Um, kakve su reakcije kolega iz Amsterdamske koalicije? Pa to biste morali njih pitati. Ja, ja sam razgovarao samo sa Ankom Mrak, dijelimo zajednički klub i sa demokratima. Naravno, oni imaju svoje interese da žele isto tako opstati u toj koaliciji jer imaju manje manevarskih sposobnosti. Otvoreno sam im rekao da Hrvatska stranka umirovljenika traži partnera da bi riješila još nekoliko gorućih umirovljeničkih problema. Taj partner mora biti jak, taj partner se mora boriti, boriti za osvajanje vlasti. Što god mi o kome, o kome mislili, to je jedini uvjet da s nekim, s nekim pregovaramo. Jer inače, od slabih koalicija, mislim, izgubiti izbore možemo i samostalno. Dakle, vi ste pragmatik u politici, očito. Apsolutno, a iako znam na kojoj sam strani, da sam na strani rada i prava po osnovi rada, bilo tekućeg, bilo minulog rada. dakle, moje je srce na ljevoj strani ali pragmatik, pragmatik jesam za rješavanje problema jer znam mi imamo ovo nagomilano iskustvo ako mi to riješimo onda je to dobro ako ne riješimo proći će deset godina se neki novi pojave nadobudni da rješavaju umirovljeničke probleme e, još nešto vezano za amsterdamsku koaliciju naravno prava adresa je ids koliko je točno da bi ids išao samostalno na parlamentarne izbore pa možda i vama ola olakšalo ovu odluku da ipak ne budete više unutar te amsterdamske koalicije? Pa gledajte, sve ovisi koja je njihova, njihova motivacija. Dakle, oni su vrlo, vrlo slobodni u toj, imaju vrlo ležernu situaciju. Naime, oni e, minimum dva zastupnika osvajaju ono kad im je najgore i najteže e, jer su jaka regionalna stranka. Moguće da u nekim izborima sa PGS-om čak su ovaj, kucali na vrata četvrtog zastupnika. Prema tome njima parlamentarni status nije ovaj upitan, sve pitanje daljnje motivacije, da li imaju e, motivaciju za neku veliku participaciju u obnašanju vlasti, odobivanju vlasti, preuzimanju odgovornosti za ovu državu ili, ili nemaju. Kažem, situacija im je komotna, oni o tome moraju odlučiti Mislim da ako idu linijom isplativosti, onda im nije isplativo kupljati i trošiti energiju na velike, na velike koalicije. Ako doista imaju neku drugu motivaciju, to bi trebali oni reći, onda se to uvijek isplati jer se sjećate i porečke, porečke skupine i izbora 2000. pa 2011. Kad se je ruknulo zajedno, onda se osvojilo, osvojilo vlast. A sad kako će biti to doista o njima, o njima ovisi? E, dakle, još vezano za ove regionalne stranke, jeste li razočarani preferencijalnim glasovima? Dakle, tek 5,7% e, ako gledamo matematički, teško bi e, mogli dohvatiti parlament pored PGS-a i IDS-a. Pa gledajte, nemam šta biti razočaran jer imam osjećaj da Hrvatsku stranku umirovljenika, naši umirovljenici doživljavaju u Hrvatskom parlamentu, a malo im je teže objasniti da se mi želimo odnosno da smo se željeli mjeriti sa ostalim sa ostalim strankama mislim da nismo zadovoljni i generalno u stranci sa brojem preferencijalnih glasova ali naše birače treba na neki način voditi na izbore treba biti im pri ruci odvesti na izbore i tako a radi se o starim ljudima što nije baš svaki put svaki put jednostavno i drugo ova koalicija je vukla daleko manje Dakle, kao magnet je bila puno manji magnet nego u ovom trenutku SDP, HDZ ili Kolakušić ili, ili, Kola Kušić ili desne, desne stranke. Prema tome, to je i pitanje, i pitanje trenutka. Krenulo je bilo dobro, onda su slijedile batine po Amsterdamskoj koaliciji sa svih strana pa je ovo relativan, relativno dobar rezultat, uspjeh, sa, sa glavom iznad vode smo prošli na ove izbore sa nešto malo ogrebotina, ali to su naše, ali smo u dijelu pobjedničkih, pobjedničkih ovaj, grupacija na, na ovim izborima. Ima puno onih koji su potrošili puno više energije, puno više, puno, puno, puno više novaca. Bilo ih je na svim džambu plakatima po cijeloj Hrvatskoj pa su dobili 2 posto Što treba biti skroman i realan i reći ovo je, ovo je dobro, e sad treba se truditi da još bude i bolje. E, jasno rekli ste da ovo vaše sjedanje za stol sa gospodinom Bernardićem nije još nikako ni službeno otvaranje nekih pregovora, ali evo, uvjetno rečeno, ako bi neka od točaka pregovora mogla biti jesu li to dva ulazna mjesta na listu SDP-a koji bi vama još nekom iz HSU omogućili dakle ulazak u sabor Ma, može biti to može biti mislim ako me ovako zdravlje posluži mogu se za kraj karijere žrtvovati da u toj njegove vladi budem i ministar, ministar rada dakle nemam, nemam nikakvih problema dakle mogu sve ono što sam naučio do sada mogu, mogu dati za dobrobit građana treće životne, životne dobi prema tome sve su opcije kod nas otvorene da li će to biti dva, tri ulazna mjesta svakom je cilj da ima svoj klub u Hrvatskom saboru ali je najbitnije na kraju da li će nas neko pamtit po nekim rezultatima koje smo napravili ili smo propustili prilike da, Naravno to je ono pitanje, ali opet na adresu SDP, a hoće li SDP ikada više davati toliko mjesta dakle drugim koalicijskim partnerima primjerice, niti HSS a predpostavljam niti HNS ne bi imao toliko saborskih zastupnika da im to SDP nije omogućio, na jedan način i je otvorio zapravo na svojim listama. Slažete li se s tim? Pa ja se slažem s tim jer sam bio više puta frustriran. SDP u sigurno umirovljenici nose više nego neki drugi partneri, ali znate, radi mira u kući i radi zajedničkog uspjeha morate puno toga prožvakati i ne možete skakati na, na, prvu loptu jer jednostavno to bude onda destruktivno. Dakle, morate uvijek biti konstruktivni i neke stvari neke stvari progutati da bi se išlo naprijed. Sigurno je da bi te i, i, i takve situacije situacije bile e, predmetom razgovora između mene i gospodina bernardića kao što bi trebali biti i predstojeći izbori za predsjednika republike jer je to vrlo važno vrlo je važno, izbori za predsjednika Republike su vrlo važni, ili predsjednicu, iz razloga da se vidi da li će se nastaviti ovi trendovi ili je Hrvatska spremna promijeniti neke, neke trendove u politici. I naravno, hoće li Ljevica kao takva imati jednoga ili više ili dva kandidata na idućim izborima? Apsolutno. Ja sam za okupljanje i stavljanje svih svi glava na kup, kako bi rekli. Um, još jedno pitanje, je li eventualno prepreka za tu suradnju u vidu koalicije i nekakvih zajedničkih lista, to što SDP već surađuje sa jednom umirovljeničkom grupacijom, dakle strankom koju vodi gospodin Lazar Grujić? Pa gledajte, to, su, to, je, to je bivši sdp -ovac. oni najbolje znaju kako se svojim Ovaj, bivšim e, predsjednicima gradskih organizacija, odnosno sekretarima, tako da mislim da su oni e, jedna minorna politička stranka koja je stvorena da bi razbijala hrvatsku stranku umirovljenika odnosno e, njezinu ovaj, operativnu, operativnu moć i mislim da oni se mogu uvlačiti koliko god hoće, SDP u SDP je dovoljno zreo da zna procijeniti ko što vrijedi na ovoj umirovljeničkoj sceni, a mi smo, da pocijetim, već 16 godina parlamentarna stranka, hrvatska stranka umirovljenika, jedna, jedna i jedina. Um, ne znam, jesam vas pitao, ovaj tjedan se očekuje ili za koji dan imate neki rok kada ćete sjesti sa gospodinom Bernardićem? Pa ovaj tjedan, tako smo se dogovorili da se čujem kad dođem u Zagreb pa ćemo naći u ovom tjednu neko, neko vrijeme, da li ujutro, da li popodne da li na večer, opće nije bitno. Da, hoćete nakon toga održati nekakav zajednički istup ili pona osob na pitanje novinara? Ne, mislim da nema žurbe. Nema žurbe, mislim da ima dovoljno vremena meni je na neki način žao što sam u ovo ljetno vrijeme, obećavajuće lijepo vrijeme Ovaj, uzburko ovaj političku scenu s ovakvim razmišljanjima i tako dalje, ali doista ne, nikakva nije priša da bi se da bi se ovaj, oko toga trebalo istrčavati ni kroz medije, ni, ni bilo na, na, koji način. Na kraju krajeva uvijek o svim tim situacijama trebaju odlučiti tijela stranke ako smo, ako smo legalisti. I vaš, vaše da mišljenje i stav oko stabilnosti vladajuće koalicije u ovom trenutku? Pa nema, nema tu nikakvih problema. Oni imaju žetončića koliko god im treba. Gospodin Bandić im stalno dovodi nove i nove. Prema tome ova vlada će opstati do kraja osim ako gospodin premijer ne, ne želi nešto, nešto drugo ali nema nikakvih prepreka da oni ne bi izdržali mandat, mandat do kraja i da ćemo još platiti štetu, štetu ove Vlade, to je sigurno. E, za kraj po vama koja je bitna i ključna tema koja dolazi dakle iz vašeg e, sektora zanimanja, dakle umirovljenika koja će biti ili u Saboru. Pa Jednu sam nominirao kroz moju aktivnost u Hrvatskom saboru, a to su po hitnom postupku upućene u proceduru izmjene i dopune zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju, a vezano je uz dopunsko zdravstveno osiguranje, gdje tražimo da se cenzusi koji su postavljeni još 2004. godine, a to su prihodovni cenzusi, iznose 1516 kuna po članu obitelji, odnosno 1939 kuna ako osoba živi kao samac, da se oni konačno korigiraju i da se korigiraju točno za 50% rasta plaća u periodu od od 2004 do 2018. tako da bi novi cenzusi trebali glasiti 1830 kuna po članu obitelji odnosno 2340 kuna ako osoba živi kao samac i u prijedlogu zakona smo ubacili unutra i jedan mehanizam da bi se svakog prvog sjećnja nove godine ta, ta taj cenzus korigirao sa 50% rasta plaće u prethodnoj, u prethodne godini. Dakle, jedan vrlo koristan zakon za otprilike 250 tisuća građana Republike Hrvatske, pretežno umirovljenika, ali ne samo umirovljenika, nego i oni koji rade za minimalac, za one koji su bez plaće i tako dalje da ne moraju plaćati 840 kuna godišnje do, policu dopunskog zdravstvenog osiguranja, nego da zbog malih prihoda za njih to čini, čini država. To, je, to su postulati, temeljni postulati socijalne države, ustavnih odredbi o dostupnosti zdravstvene zaštite. Prema tome je vrlo koristan zakon. vjerojatno ga vladajući će odbiti ove godine, Reć, reći će da je nešto loše izračunato ili da nemaju novaca, ali sam siguran da bi to mogli predložiti sljedeće godine u parlamentarnih izbora jer ako se nešto tiče 240 tisuća građana, onda je to mamac za, mamac za izbore. Ali bitno je da neće moći puno manje ponuditi od ovog što smo mi zatražili. E, gospodin Hrelja, hvala na ovom izravnom javljanju iz pule Evo, protresili smo ova aktualna pitanja i eventualnu novu koaliciju, dakle sdp i hsu -a. Hvala vama i srdačan pozdrav iz Pule. Hvala